Kako je lijepo nebo iznad Međugorja, kako je lijepo kad mjesec jah i zvijezda blista, kako je lijepo kad osjetim te ja, kako je lijepo kad doživim te ja. Znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Biće lako svima koji ga traže, samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira. Kraljica mira. Dragi prijatelji, lijepo pozdravljam. Danas sam u Međugorju. Lijepo pozdravljam fra Tomislava Pervana, hvala Isus i Marije. Isus Marija. I drago mi je da ste s nama. Da, hvala lijepa. Fra Tomislav, kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Ja mislim da je to zasluga mojih roditelja, odnosno moje bake, moje mame. Mene me je neka govorila prije smrti, to mi se da kaže, ne znam misli ti kao frater sretan kao u svom zvanju. Govorim, ja, zašto to pitaš? Pa kada ja sam htio da budeš frater? Pa kako na koji način? Pa kada ja sam, kad sam bila toga trudna, to bila budem 46. Dakle, ona iza rata. Ja sam bio druga trudnoća mamina, kad se radio godinu dana prije u ratu. Kaže, ja sam molila sa svojom bakom, sa svojom svekrom, molila sam svaki dan krulicu da bi dijete bilo fratar.
da bi bilo duhovnik, odnosno da imalo duhovno zvanje, sve jedna. I kaže, to je bilo nije, kaže, mislim na Svetogom Trstva Trojstva, nije pa Svetog Ante u Lipnju, kaže, ja sam bila na misi i onda pod misom, tamo nije, kaže, oko prikazanja, oko pretvorbe, ja sam osjetila u sebi da si živ, jer te je živo. Kaže, ja sam, kaže, u tom času rekla, gospodine, dijete je živo, da bude tvoje, pa eto onda. Pa, majka posvetila u utrobi, a onda sam kasnije, kao dječak, bio sam uvijek uz Zota, bio sam uvijek uz župnika, bio sam uvijek gore distant, tako da sam otvački, male nogu bio uvijek priđen u taru, priđen svetomu. I onda kada sam završio 8 razreda u Čitluku, to je bilo 1960. Mene župnik samo rekao, da desi to, idemo, pa smo Sjemenište. Tako sam ja otišao fino, visoko Sjemenište, Franjevačko, završio gimnaziju, maturirao sa izvrsnim, došao na Lucijat, tako da na Lucijat, Bogoslavija, studij. To je bilo, čini se, jedan normalni hod i jedno duhovno sazrijevanje kroz Bogoslaviju, kroz Svećeništvo, pa onda nakon toga kroz studij, doktorat. Dok nisam upoznao doktora Ivančića, to je bilo godine 69. U Zagrebu. Ali to je bila za mene prekretnica u duhovnom životu i to je bila, ja bih rekao, jedno životno iskustvo, iskustvo Boga živoga. Ovo, hvala. Kakšne su ba vaše uspomene na rodni grad Čitluk? Pa Čitluk, ja sam bio tu samo 14 godina, kad dječak sam otišao. Otišao sam se nepodne 14 od doma. Nas je bilo upišći djece 10, 9 je bilo već živi, kad se ja tišao Sjemenište. Rođenih, to je bilo teško, to je bilo jedno teško odvajanje, ipak naviknuo si, doma je i baba, i baka, i djed, i tata, i mama, i posao, hoća sestre. Jedan put došao su Sjemenište, to je bilo jedno novo iskustvo, golema kuća, golema zgrada u Visokom, ali ipak, hvala Bogu, kažem, bio sam dobar džak, lako sam učio jezik, odnosno te predmete, tako da je to bio jedan bolni prilaz, ali ipak, s druge strane, i drag je na koncu, jer kad znaš koji je cilj. A Čitluk je bio malo mjestanca, bilo je tako, to je bilo ono komunističko vrijeme, svaki je sve znao, to je bilo još uvijek vrijeme nepovjerenja, to je bilo vrijeme još Rankovića, Judbe i svega ostaloga. Moji su doma bili više meni zauzeti sa lozom, sa vinom i sa duhanom. Otac je bio radnik u rudniku, buksita, kopač, to je bio teški kruh. Nismo bili gladni, ali bili smo tako. Uvijek smo imali kao djeca odjelo za misu. Samo se što kad se nosi u mise, na mašu misi, a što se nosi ovdan. To je, imali smo sve, mama je bila stručna, imala je stroj šivaći, tako da ona nam je sve šivala s druge strane, ali plela čarape za zimu. To je bila jedna zbilja sveta žena moja mama, sveta osoba, koja nikada nije spomenula ni vraga, ni đavola, nikada niku psovku nije spomenula u životu, nikada. Ni kletvu. To se vidi kad damo Boga na prvo mjesto, u svome životu su sve stvari na pravi mjesto. Kakšne su po vaše uspomine na novake koje ste odgajali prije? Pa, dakle, ovako, mislim da, to su dvije faze. Ja sam došao na Humac godine 70. Tu sam bio dvije godine. To je bilo jedno neiskustvo. Ali kad sam došao godine 77. Nakon doktorata iz Austrije, odnosno iz studija na Humac, i nakon što sam upoznao Ivančića, to je već drugo iskustvo, jer smo faktično da počeli moliti zajedničko, počeli smo čitati Sveto pismo i to bi jedan obrat kod njih. Čak su im poslije govorili da su zapravo ostali frati, samo zahvali si molitvama sa mnom i do današnjega su zahvalni. A onda, jasno, Međugorje je bilo jedna prekretnica i u životu, ja bih rekao, i župe i naroda, na koncu konca i cijele crkve, a i mom životu. Još uvijek vas možemo čuti svaki dan na radio Mir Međugorje, vidimo svaki mjesec nešto napišete o glasnik. Dakle, ja faktički surađujem već punih 20 godina naša odište, list u Tomislavgradu Dovnu.
20 godina pišem u Savjetskom tjedniku, redovito svaki 15 dana pa neki članak napišem, neki esej, a u Glasniku mira pišem, redovito već od početka samoga pišem uvodne kolumne, uvodne članke, uvodne eseje koji su barem prema onome što čujem i u ispovjedavnici od ljudi i od reakcijama, koji su vrlo, vrlo i čitani i cijenjeni. A kažem, ta duhovna misa ujutro 5:07, to je više manje tumač biblijske poruke, odnosno nekada uzmem čak i iz te riznice crkve, iz obilja onoga što imamo u častostovu i ponudim slušateljima. I tu su isto ljudi vrlo zahvalni, jer mnogi mi kažu, dok se voze na posao ujutro 5:07, slušaju Međugorje, tako kada čuju moje misli, kažu, dovoljno jedan misao da im nosi dan. Pa to je opet, ja bih rekao, da Duha Svetoga. Točno, tako, Bogu hvala, tako. Napisali ste više knjiga. Kako ste počeli pisati i zašto? Pa, dakle, ovako, ja sam od uvijek mnogo čitao. I kao smještalac, kao đak sam mnogo čitao, tako isto kao bogoslov sam mnogo čitao. Pa sam onda, to mi još i njegovao hrvatski jezik, to mi je bila jedna moja predilekcija, hrvatski fini jezik. I onda, jasno, ako imaš u glavi neke ideje, onda čovjek se osjeća ponukanim da to stavi na papir, da pomne drugima. Drugi su me molili da pišem, da sve misli pretačem na papir. Dok sam bio župnik u Međugorju, nisam imao kada pisati, ali nakon što sam odšao u Mostar, mene je zamolio doktor Grandin Škunca, koji je tada živo vrelo, da pišem tjedne homilije, odnosno promišljanja na evanđelja. Pa sam 3,5 godine pune surađivao kod Škunce i to je više poslije u knjigama ABC za nedeljna čitanja, koja su vrlo prihvaćena i koja su vrlo, vrlo ja bih rekao, što je rekao Škunca, kada smo to poslije na Mostaru 2000. Rekao je, to nisu ipak one pučke propovedi, to su ipak promišljena na nivou gdje se uključuje i filozofija, i teologija, i pisi, i duhovna stvarnost današnjega čovjeka, čovječanstva, tako isto je biblijska poruka, tako da je to ipak možda da veći nivo promišljanja. Sada bih vas zamolio da nam predstavite te vaše knjige koje ste napisali. Ukratko. Dakle, imam te knjige ABC za tri godine. K tome, ja sam na osnovu ovih dnevnih promišljanja koje imam na radiju napisao također za svaki dan po jedno promišljanje, možda stranica i po dvije u knjizi, negdje možda i više. I to sam izdao kao 4 knjige, Tvoja riječ, Svjetlo na mojoj stazi, to je za Božić, odnosno za Advent i za Božić, zatim za Korizno i za Uskrsno vrijeme, i još dva sveska za cijelu godinu, od 1. do 18. nedelje, od 18. do 34. nedelje kroz godinu. To ima kojih, mislim, ima kojih 1500 stranica otprilike. A ovamo, dakle, ovih homilija, odnosno tih promišljenja za nedeljna evanđelja, ima oko 1000 stranica. A kod tome sam pisao mnogo tih članaka, odnosno mnogo tih eseja, koje sam izdao, neke su izdani u obliku knjige u 2005. Pod naslovom Svjetlo spoznaje Isusa Hrista, to su 4 sveska. Sad ću izdjeća ovih dana, mislim, jedan svezak ili 2 sveska. Iz tih mojih triloga koje sam pisao u Glasniku mira ili u Ognjištima, izdjeće 2 sveska o Mariji, odnosno promišljenja o Mariji, gdje nebo dodiruje zemlju preko Marije, to neću veli, tako isto bit će, mislim, bit će, moram tako mi kažu, ovi koji su to čitali, bit će vrlo, vrlo i korisno i kvalitetno i ljudima pristupačno. Ispitano gledatelje sam saznao da su sve vaše knjige vrlo čitane, rado ih čitaju. Koja od ovih knjiga je vama najdraža? teško mi je reći. Možda da Zavičaj vjere.
možda Kupka duše, to je malo, to su knjige, knjiga eseja, knjiga, knjiga eseja i ovaj, Zrljivi dijele, Zavičaj duha, to je knjiga o Međugorju. To su baš ovaj govore o Međugorju kao, kao eto, Zavičaj dijele, odnosno Zrljivi dijele i Zavičaj duha. Čovjek može naći do sebe doma u Međugorju. U prvih godina ukazivanja u Međugorju bili ste župnik. Kako se sjećate tih prvih dana? Pa kažem, mogu reći da su sjećati da daleko, daleko bolje nego neke, neke stvari koje su bile možda prije mjesec dana. Jer, jer to, to bi jako dani, ja bih rekao, dani revolucionarni, dani prevratnički, dani kada se nismo snalazili što ni kako ni bili smo suočeni sa situacijom, sa jednom srednjim fenomenom koji od nas nitko nije promišljao dublje ukazanja. Znali smo mi za ukazanja u Fatimi, za ukazanja u Lurdu, pa možda malo ljudi bak, možda negdje eventualno još primisli Guadalupe u Meksiku, ali, ali konkretno niko se od nas nije bavio tom problematikom. K tome pa i u teologiji je nakon sabora mariologija bila prilično zapuštena, zapostavljena, bila je u drugom planu mariologija. Ali kad smo se sočili tu s tom činjenicom, s tim fenomenom u Međugorju, onda smo morali ipak i mi to promišljati u svjetlu toga da i danas, da i danas Bog, odnosno Božje djelo je u crkvi i svijetu. Naime, ja sam na temelju svojih iskustva koje sam imao, da sam dr. Ivančićem preko molitve, znao da Bog djeluje, imao sam to iskustvo, dakle Bog zahvaćao čovjekov život, Bog zahvaćao ljudsku povijest, Bog nije neki deistički daleki Bog, nego je to Bog blizi, Bog Emanuel, Bog s nama, Bog na ovoj zemlji. I onda smo upravo u tom svjetlu promišljali i to je dobro zajedno podbrdu i na koncu konca sva su ukazanja, Marijina ukazanja, plod Duha Svetova, plod Duha Božjega. Marija se dokazuje tek tako da nas, da nas golica, da nam našu senzaciju zadovoljava, nego dolazi sa konkretnim zahtjevom, upravo kao Ustavni zavjet proroci. Oni su dali dijagnozu narodu i taj prorok, bilo Ilija, bilo neko drugi, bilo koji drugi, oni su govorili i kralju, i svršenstvu, i hramu u lice, prorok, tako isto Marija govori ovdje bez razlike, nego se odnosilo, govori što ne činiti. Dakle, rekao da su upravo ta ukazanja lijek za ovaj pali svijet. I to, to bi jaše, to bi jaše za mene, ja sam to bio na Huncu, na Vicijatu, to bi jaše za mene jedno silno iskustvo. Ja sam, tako možda, bio sam tu prvi put u Međugorju, to je bio 30. lipnja, nakon Petrovog dana, to bi jaše utorak, tu sam se vidio prvi put sa vidiocima. Nisu me se dojbili, napravili mah ti vidioci, ali sam vidio, vidio sam nakon toga ipak, i komunističke napade, i da borca, i onda ti sletovi komunistički koji su bili u to vrijeme na Sutjesci, onda mediji koji su govorili protiv Međugorja, protiv Vitlaca, pa onda televizija, radio, novine, pa karikature, sve je brujalo Međugorje, odnosno to je bila za njih kontrarevolucija, to je bila za njih ustaštvo i ne znam, nije fašizam, međutim, od toga ništa, na koncu kažem, kako mogu dići biti 600 djece male, ti tineđera, kako mogu dići revoluciju. Ako, ako će oni, ako će oni taj sustav ugroziti, taj sustav države ugroziti, da ne ga nema. Ako su ugroza vidio se njih šestero, koji su bili bezazljeni više manje, bili su na koncu, dakle, ne, i, i neuki, i nenačitani, nisu znali šta je to, ali su bili suočeni s činjenicom, to jest nešto. I onda to je tamo jedna osoba koja se njima ukazuje i na koncu hoće to i to od nas. Prigodom 13. obljetnice Gospodnjeg ukazivanja 22. i 23. lipnja 1994. u Međugorju održan prvi molitveno-obrazovni seminar za voditelje molitvenih i karikativnih skupina. Te centre mjera nastali na poticaju međugorskih ukazivanja. Tada ste imali predavanje sa naslovom Marijansko vrijeme u svijetu papirskih. U svjetlu ja, papirskih enciklika, to su sad spomenuo, kaže kad se uzme, ja bih rekao tamo još od Lea Frinesova 1897. godine, on je izdao encikliku Duhu Svetom, on je također imao ukazan, imao viđenje za vrijeme Euharistije, čuo je razgovor Sotone i Isusa,
gdje su puno tražili da od Isusa da mu razvori crkvu. On kaže, pa eto, izvoli koliko trebaš vremena, kaže, pa do 100 godina mi treba, rekao stora. Isus onda se prepao i Papa Leo 30, napisao molitvu se do njih obidu. I nakon toga on je posvetio cijelo stoljeće Duhu Svetom. On je započeo godine 1901. godine, započeo je, ja bih rekao, cijelo stoljeće sa Veni Creator Spiritus, pođe sloče duše svet, sa himnom. On ga je intonirao u Vatikanu, taj himan. A prije toga je da podsao i prirodne domnice svetice Lene Garanča. On je napisao encikliku o Duhu Svetom i kažem, a upravo je to Marija bila bitna. Onda dolazi Fatima 1917. godine usred rata prije velikoga oktobra, dok se tom oktobar sprema revolucija, Lenin Trotski i bolševici stvore revoluciju, na drugoj strani kontrarevolucija neba preko vidjelaca u Fatimi. To je ta kontrarevolucija na koji način rade ljudi, na koji način rade nebo. Tamo Trotski i Lenin misle da je započela nova era čovječanstva s tom revolucijom u kojoj su oni pripremali 9 mjeseci, kad su došli iz Cirika u vlaku, oklopnom vlaku, odnosno vlaku koji je bio plombiran. Došli su u Petrograd i digli revoluciju za 9 mjeseci. Mislili su da su počeli na novi svijet, upravo kao sa Isusom Hristom. Onda oni su mislili, njih dvojica, da su započeli ta vrijeme proletarijata. Međutim, nebo kaže, ne, to nije put. Nebo kaže, Fatimi, to i to. Dakle, i nakon toga onda biskupi Fatime posvećuju svoj narod Blaženoj Djevici Mariji 1930. godine, priznaju kazanje o Fatimi. I Portugal je bio pošteđen rata, imao rata po Portugalu. A onda Pio 12. je imao više enciklika o Blaženoj Djevici Mariji. On je bio marijanski papa. Bio je ređen za biskupa na dan kada se Marija ukazala o Fatimi. To je bilo 13. do 17. godine. Bio je, znao je situaciju Njemečku, bio je to nunci. Godine 42. on je posvetio svijet Blaženoj Djevici Mariji na obljetnicu kazanja u Fatimi, to je bilo 20. godina od Fatime. I onda, nakon toga datuma 42. godine, sile osovine Njemačka, gube sve velike bitke, i Petrograd, i Stalingrad, i Leningrad, ne znam, ja dole isto Južni front, odnosno Afrički front, Montgomery, Rommel, Amerika upetlja u rat i na koncu Njemačka gubi rat. Dakle, rad se ne odlučuje ovdje, nego se odlučuje god negdje u sferama. I onda uvodi svetkovinu bezrešne Djevice Marije, bezrešnog srca Blažene Djevice Marije, papa Pio 12. godine 44. I onda dogma o Marijinu kazanju, Marijinu uzim na nebo 1950. Marijanska godina 54. godine, ja to vas sjeća kao djete. To je bilo ipak sve znakovito za toga papu koji je bio vrlo marijanski i koji je znao da je Marija upravo tu, kao kažem, desna ruka Duha Svetove. I onda, pogotovo kažem, Pavao VI je marijanski papa, kad se uzme njegova enciklika Marialis Cultus o pravilima štovanju Blažene Djevice Marije, to je jedan, ja bih rekao, putokaz jednog velikog pape koji je bio stvarno duhovan i produhovljen do kraja. Njegova enciklika, odnosno pobudnica o evangelizaciji, pa i danas je, ja bih rekao, biser literature na kojoj se čovjek može nadahnuti kako i na koji način danas navijesti sa Hrista svijetu. Pa imam pravo prvi, drugi tepojski papa koji je došao iz slanja svoga svijeta. Bio je totalno marijanski, znamo njegov moto je Totus Tuus, što je uzeo od Grignona do Manfora. I njegove ciklike, njegove pobudnice, njegove geste, pa i dan kada je taj tetat bio na njega izvršen u Vatikanu, da toga Sv. Petra bijaše dan Francuske gospe 13. svibnja, upravo kad slušao kazanje Međugorje te iste godine. Dakle, on je silno molio, silno vapio, dođi gospodine Isuse, napisati posutnu molitvu Duhu Božijem, predstavnom trojstvu, Mariji,
i tu vapije dođe, te iste godine kada je gotovo bijen u Vatikanu. Onda Međugorje, pa onda posutna Blažena Djevice Marije i njezno srcu na Blagoje zvonjeno posle četvrte. Nakon toga dolazi do smjene vlasti u Rusiji, u Sovjetskom savezu, dolazi Gorbačov, 1985. i onda pada kolonizam. Kao kulat karata, to je ta bila implozija kolonizma na istoku. Osim kod nas i kod nas Sloveni, to još uvijek su komunisti na vlasti. Drže sve. Kako bi izgledao informativni centar danas? Da li djelujete tako kako ste ga zamislili? Pa, čujete, ja mislim da je taj centar blagoslov za pogotovo radio koji se sluša preko interneta i preko satelita, tako isto i preko tih frekvencija u Bosni i Hercegovini, ja se slušam i vrlo slušam, i u cijeloj Hrvatskoj. Dakle, radio je slušan i pogotovo je velika utjeha ljudima koji su prikovani u skret, koji su bolesni, večernih krunica, pa misa, pa one molitve i sve ostalo. To je, ja bih rekao, nekima prava istinska duhovna hrana za cijeli dan. A tako isto, kažem, i to izdavaštvo, pa onda i ti medijski projekti vrlo su prihvaćeni. Pa mislim da je taj centar blagoslov za Međugorje, jer ipak tko ima medije, ima i ljude. I stvara javno mnijenje. A mislim da je taj radio danas najslušaniji u BiH, odnosno na hrvatskom govornom području. Ja više gledatelja napomenuo da može Radio Mir Međugorje slušati putem kabelskog sustava po čitavi Sloveniji, da može sve da vide i čuje i da su sa svima stvarima saznaneni. Kako se vi sjećate fra Slavka Barbarića kojega vjerojatno svi sa velikim poštovanjem? Čujte, ja sam toga dječaka, mi smo inače isto godište, u 1946. Ja sam ga upoznao godine 1961. Ja sam već bio sredništarac, ja sam bio već visokom, služio godinu dana sredništa visokom, gimnazije visokom. On se tek prijavio, bio je došao na Černu, to doba gdje je rođen. Bila je mlada misa, Dobroslava Stojića, Travojka Muse, i dvojice su bili na oltaru. Pa nakon mise, što su upoznao s njime, čuo sam, to je Slavko Barbarić, dječak koji će ići u sredništvo Dubrovnik. To je bio naš prvi susret, bili smo uvijek povezani i kroz školovanje, pa i kroz bogosloviju. Ja sam bio godinu dvije ispred njega. Ja sam rekao također i misu dvije, tri godine prije njega. Ali bili smo zajedno u Međugorju, ja bih rekao cijelo vrijeme moga župnikovanja. On je došao sa studija i osjetio je tu potrebu današnjega čovjeka za obraćanjem. Upravo imao temu svega rada, doktorskog obraćanja. Bavio se psihoterapijom, odnosno psihoanalizom, bavio se tim duhovnim čovjekovim liječenjem i zbog toga je imao tu iskustva već iz Njemačke. I njegov posao bio je tu zbiljan blagoslovljen i plodonosan. Dakle, pogotovo znao je jezike, trudio se tu učiti jezike. I bili smo vrlo, vrlo dobri suradnici u svemu. Bio je došao na udar i udbe, pomalo čak i biskupa, odnosno hijerarhije, međutim se nije dao slaviti. Hvala lijepa za ove riječi. Međugorje je mjesto molitve i pomiranja sa Bogom. Kako ga vi vidite danas posle 35 godina prizivanja? Pa čujte, vidim je upravo kao veliko liječište, kao velike kupke, velike toplice Međugorje. Ljudi su, današnji čovjek je danje, današnji čovjek je ispražnjen, današnji čovjek osjeća prazninu. Pa sjetimo se samo komunizma. On je ljude praznio, on je ljudima govorio grijeha nema, Boga nema. Pa on se govorili da je vaditi zubi, abortus isto. Tako su ljudi učili. I kad čovjek već ostari, kad se čovjek suči s svojom prošlošću, onda je teško možda ne otići vlastnom župniku pa se tamo kod njega ispovjediti. Zbog toga Međugorje je upravo, ja bih rekao, jedan osobni ventil gdje čovjek može dati sve od sebe, dati im stan društvo i isprazniti i reći Bože, evo me. Toliko puta sam ja tu, ja sam baš tu satima i švedanci,
i dobro za ljude molim. I toliko sam puta upravo to iskusio, čovjek kaže, osoba kaže, pa sad znam što je uskrsnuće. Sad znam što znači uskrsnuti, kada čovjek jednostavno iz groba se digne. E to je, ja mislim, plod ispovjedi. Jer ako je išta Isus ostavio čovjeku i čovječanosti, da ostavio je to paska, znači čovjek može daleko od kauča i psihoanalize reći Bogu, evo me Bože, pa oprosti mi. I znači čovjek može udahnuti reći, pa hvala ti Bože, mogu ići mira doma, mirne duše, mirne savjeste, prostio se mi moje grijehe. To je moje iskustvo i zbog toga ja bih, mislim da je to prva vokacija svećenika, dušobrižnika, biti tu za duše i naučiti ljude ispovijedi. Oltar je lijep, oltar je fin, propovjede su fine, ali naš jedan brat rekao ovako, prilike, kaže, propovjed je kao parfem. Najbolji parfem kad traje par sati i onda nema više mirisa. Tako je to propovjed. Traje par sati i čovjek zaboravi šta je čuo, ali ispovjed se sažnji od čovjeka u dušu, ona ostaje duboko. Ona se čovjeka duboko doima. Ja imam tu iskustava osoba koje su bile tu prije godinu, dvije, tri, pet, deset godina, bile su tu, možda kod mene su domovci, kažu, časni, hvala vam lijepa, moj se život promijeni od onda. Pa ako ima išta za mene sretnije i usrećujuće, to je pravo to iskustvo, da moje zvanje, odnosno da moje svećeništvo tekom pomaže da bude bliže Bogu. Jer pošto sjećam, čitao sam ovih dana, jedno iskustvo koje je imao francuski pisac Julien Green. On inače bio je Amerikanac, moj majko bio protestant, moj majko Anglikanku koja ga naučila kao dječaka, naučila ga je Bibliju i da nauči sve same naizust, znao ih je naizust, ali je poslao, ali je izgubio vjeru, pa se je obratio na katolicizam, postao katolik. Na koji način je onda on živio, on sam zna, sam pripovjeda da je sam bio nosan i požudama i strastima, desno lijevo i na koncu tražio izlaz. On se je susreo sa jednim Andri teologom koji je s njim tako vodio neke razgovore, rasprave, međutim, kada to je bilo više manje teorijski, to je bilo više manje intelektualno, Bresson. Andri Bresson, budete 39. Nakon toga kaže, ja sam susreo sa parom filozofskim, Jacques Maritain i njegova supruga Raisa. Oni su se obratili na katolicizam zaslugom Leona Bloja. Leon Bloj je bio francuski žestok pisac koji je katolik, koji se rodio godine kada se Marija ukazala u Lasaletu. 1846. I kaže, Marija je plakala je sa razlogom, zbog mene je plakala Marija. Tako je rekao Bloj. I taj je uveo u crkvu Maritaina. I taj Maritain kaže mu, hajde molite ovome Grinu, tamo jednom Dominikancu, na razgovor. Dominikanska pita, upoznali se, pita ga, jesi se životom zadovoljan? Nisam. Želiš tako ostati? Ne želim. Možda preminiti? Hoću. Na koljena klekni. Onda kad je ispovedio, kad se ispovedio, kada ja sam bio kada je čovjek, novi čovjek, probio sam ono što sam morao biti, vjernik, ona Božja slika. E to je Julien Green. To je, ja mislim, Međugorje. Čovjek kad dođe na koljene, onda je mali. I da iskusi svoju malnost i milost Božju kad se spušta kao vodopad, kao slapovi. Ste se vrlo lijepo kazali. Vjerovatno se ne treba plašiti da neko ko ima možda koji grijeh, da možda je teški, da. Pa da se boji da dolazi do ispovjeda. Međugorje je tu uvijek pravo mjesto. Ljudi upravo zbog toga traže Međugorje jer mogu biti otvoreni. On neki ode na brdo kazanja, pa ode na križac, pa se onda isplače i dole dođe onda skuhan, ispovjedalnicu, već skuhan, kao meko jaje. I to laka je stvar. Kako vi vidite hodočasnice prvih godina hodočašća, zima godina magazina, pa kakvi su hodočasnici? Danas ljudi zahtjevni. Prvi godina bilo je to Međugorje bez ike išta. Nismo imali ni vode, ni kanalizacije, nismo imali ni hotela, ni motela, nismo imali ni smještaja.
Ljudi su snalazili po Ljubuškom, po Mostaru, na pokolnim mjestima za prenoćište. Bez grebijaše, faktički bez ikve infrastrukture, ni hotela, ni restorana, ni kafeterija, ni kafića, ništa nije bilo u Međugorju. To bilo siromašno, ali mislim da je to bilo ipak blagoslovljeno i plodno. Ljudi su tražili Boga i mogli su to naći. Danas već zahtjeli, danas hoće i klima uređaj, hoće i sobu, hoće i hotel, hoće blizu crkve, hoće da nema velike muke. Ja mislim da je to jedna degradacija kod očašćenja. Ljudi postaju kao turisti, ali ne je to u smislu za žrtvu. Prvi godina bijaše vrlo prisutan smisao za žrtvu. Ljudi su se žrtvovali. Pa ja znam, tu su ljudi noćili u crkvi prvi mjeseci. Ništa nije bilo. Imao su crkvu, klupu, imao su uzglavnik i lezi, spavaju do jutra. Bez klime, bez ništa. No. Tako bijaše, to je neka to vime Romanija. Ljudi koji su bili bez zahtjeva. Danas su ljudi zahtjevniji. Možda bi ja istaknuo Gospodinu poruku od 20. svibnja 2016. koja se glasi: Draga djeco, moja prisutnost je dar od Boga za sve vas i poticaj na obraćanje. Skupno obraćanje, to je. Da. Stona je jak i želi u vaša srca i misli staviti nered i nemir. Zato vi, dječice, molite da bi vas Duh Sveti vodi pravim putem radosti i mira. Ja se vama zagovaram pred mojim sinom za vas. Hvala vam što se zvali on poziva. Šta vama to? Dakle, mislim da, dakle, jasno, sve su poruke koje su prošle kroz filter osobe. Imamo Mirjanu, imamo Vinsku, imamo Mariju, imamo Jakova. Sad kod njih to principira na svoj način. Sad kod njih pamti na svoj način, suprotno svojim sposobnostima, pamti ono što Marija kaže. Dakle, što se god prima se na način primatelja. Dakle, ako je čovjek intelektualno jači i sposobniji, onda će on to svoje misli oblikovati drugčije. Ako je čovjek možda manje sposoban, ima on svoj stil izražavanja. Isto kao u Bibliji. Imate jednoga Izaiju koji je veličanstven, imate Amosa koji je seljak, koji je radnik i koji je onda zvoljala tuča seljački. Po svakome. Tako isto vidioci. Dakle, Marija, vidjeli sam, prelama kroz svoju svijest ono što je čula i to onda zapisuje na svoj način. Ja mislim da je poruka je jasna. Marija je tu ne svojom voljom, nego Bog je šalje. I da, upravo kao što je Isus nastupio sa riječom, obratite se, vjerujte evanđelju, blizu je kraljevstvo Božje, pa obratite se. Obraćanje, to je zalogaj za život. Tamo gdje je dobro se pojavi i zlo. Koje zamke najčešće priprema Satona, pa bi mi toga nismo ni svjesni, može kako se zaštititi? Kad čujete, ono se kaže, gdje god podigne Bog svoju crkvu, podigne i Satana svoj mali hram. Pa imate i restoran, i gostionicu, i kockarnicu, i ne znam, već ostalo. Dakle, uvijek on traži sebi svoje žrtve. Tako isto i po Međugorju, mislim da se može primijetiti. Međutim, ja mislim da ipak duhovna strana i dimenzija, ona koja je dominantna. Oni koji su došli tu stalo tražiti Boga, on će tu osjetiti mir. Pa ja sam vičer imao ljude koji kažu, dolazim, odakle ne znam, ja iz Zagora, Zagreba ili iz Rijeke, iz Pule, dolazim tu godišnji naput da nađem mir. Da se fino spovedim. To ne mogu doma. Kažem, to je rekao neposredna i svečanstva i iskustva. Dakle, Bog djeluje i Bog djeluje tu uzrači. Ako je taj prostor tu u Međugorju, oko crkve, nabijen molitvom. Molitvom kao jednom aurom koja se prostire oko prostora svjetova, onda čovjek jednostavno osjeti da je nešto zapljusne i da je on prihvatljiviji za milost Božju. Zašto? Jer nema buke, nema tih vanjskih elemenata koji čovjeka na stresu. Zašto je potrebno postiti i moliti za mir koji je sada ovo doba vrlo ugrožen? Kažem, post je već naređen Adamu i Evi u raju. Bog je rekao Adamu, jedi sa svega, samo nemoj sam ta dva slaba jesti. Dakle, post je nešto što je
što je u naravi čovjekovoj. Čovjek se mora, čovjek je biće koje se mora odricati, kad bi čovjek sam se udovoljavao svemu, gdje bi naprispio? Danas imate post, medicinski post, dijetski, dijeta i ostalo sve, a ovaj post kako koji, je, koji želi čovjeka učiniti otvornim Bogu. Šta znači riječ da smo u Gospini školi ljubavi? Jasna je. Škola ljubavi. To je Marina Sorgaja. Da odrastamo, da rastemo u ljubavi. To je taj, kada je rekao, hod s Marijom. A Marija, kad su pitali vidio se Mariju, što si tako lijepa? Ona je odgovorila, pa lijepa sam je ljubim. Ko ljubi, on je lijep. U Međugorju imamo tri velike tačke gdje su vrlo pomembne. To su Križevac, Brdo Ukazivan i crkva Svetoga Jakova. Kako se moramo ponašati kad dođemo u Međugorje, vjerojatno će to biti tudi zanimljivo za tiste gledatelje koji još nisu bili. Pa kažem, kao Međugorje, ja bih rekao Međugorje, ima upravo to mjesto kazanje, to je ništa kao Betlehem, tu se sve rodilo. Tu se sve rodilo, tu je započelo sve onih dana, prije 35 godina, i tu je taj rekao začetak Međugorja, to je taj Betlehem, tu se rodilo dijete, tu se rodila duša majka. A onda imamo, kažem, Križevac kao mjesto gospodine proslave, kao mjesto gdje je gospodin primio sebe kao žrtvu za spas svijeta. Imamo dole tu crkvu, crkvu gdje se slavi Eukaristija, ono slavi se pomirenje i Eukaristija, dakle vrhunac života, vjeričkog života. To je taj, tu se Petrika prima ono što je rekao Sveti Ignacij Antiohijski, rekao tu se prima taj farmakon te satanasijas, lijek, farmacija, farmakon, lijek besmrtnosti. Se prima ovdje, to je da. U Međugorju ste još vrlo aktivni, ispovijedate, slavite svetomiše, pišete članke, rado vas slušamo na radiju Mir Međugorje. Odakle uzimate moć da ste tako bliski ljudima? ja mislim, ako čovjek s gospodinom surađuje, ako čovjek sad svoj dan započne s gospodinom i slušava vas s gospodinom, iako ja svaki put kada pođem u špedalnicu, sve nekoj će mi doći susresti dan gospodinu naprijed. I onda uvečer, nakon dana završena, onako feedback, kad čovjek taj dan promišlja i ide i sad na dan ljude gospodine, evo, što nisam mogao ja učiniti s tim ljudima koji žele biti drugčiji i bolji. To je, mislim ovaj, za nas naša i zadaća je dužnost, jer nema koristi od televizije, od interneta, ne znam ja tih ne bih rekao banalnih zabava, ali to je ipak ono što čovjeka isprazni. Čovjek nikad nije bogatiji nakon televizora, nakon tih emisija, nikada, rijetko ne bogatiji. Bogat se nekada kad se s Bogom. Točno tako. Kod vas se vidi da je Bog veliki. Se možda, kad ste išli u Franjevce, ste počeli sada, ste mislili da će biti tako plodan život? Ja sam imao samo jedno misao, biti teatar, pa što bude. Pa tako ja, ne znam, ne bih rekao da se ima neke velike planova, ali gospodin se uvijek posluži, pa onda, ajde, nešto malo ti talenta, pa onda i škola mi je išla, pa tako, pa i doktorat, pa onda i na koncu posao u Međugorju, koji bi još vrlo zahtjevan, jer nisam mogao djelovati intelektualno, barem na razini pisanja, ali na drugi način čovjek je pak možda stavio smjerije i ovaj, ipak treba je oni godina biti ovdje Međugorje upravo kao Josip kod Marije Isusa, sačuvati dijete i sačuvati majku, to bi sveti Josip. Treba sam biti mi tu, taj sveti Josip koji će sačuvati to dijete da odraste, da ga ne ubiju dušmani. Hrvo da ima uvijek. Točno, tako. Što bi poručili našim gledateljima i položili na srce u kraju ove vrlo zanimljive emisije? Šteta što je vrijeme tako kratko, ali treba i da tako završiti. Ja mislim da je ipak bitno danas biti, što Isus kaže, sol zemlje i svjetlo svijeta. Kad je Konstantin dao slobodu kršćanima, onim ediktom u Milanu,
5600 godina. Kršćana je bilo u Rimskom carstvu prilike možda kojih 70 milijuna, 80 milijuna. Dakle, nije bilo njih ni 10%, ali bili su kompaktni, bili su, kako bih rekao, bili su elita, imali su uporište, znali su tu vertikalu prema Bogu, prema čovjeku. Ljubili su se jer su Boga ljubili. Poganstvo bijaše fermentirano, isto kao danas u programu kompjutorskom je defermentacija. Ako je bilo fermentirano, rascepkano, onda nema kohezije. Sviša se imala upravo tu magnetsku snagu. Ono je ljude okupljalo, ono je ljude na Boga smiravalo i na ljude druge. Dakle, ta vertikala i horizontala, to je bitno, mislim, danas i za naše društvo. Mi smo odšli u horizontalu bez vertikale i zbog toga smo izgubljeni kao individue. Trebamo naći ponovno po tim zajedničkim, rekao, plaštu, marijinim, da biti djeca njezina. Prvo to mislim, ja bih se vam u kraju emisije u svoje ime, u ime naše televizije i u ime naših gledatelja i ovih što vas slušaju na Radio Mir i ovih što pišeju se znam za to svih što su želi da ih napomenem, ne mogu sada pročitati. U životu vam želim obilje Božje i blagoslova, dosta zdravlja. Ja vjerujem da ćete biti još dugo med nama, ako dobri Bog da. Ne znaš od neba i od okolnosti, ali hvala Bogu za ovih, ja bih rekao, ipak 70 lijeca života, 70 godina. Ja vjerujem da ćemo biti u duhu molitve povezani i znam da je reč hvala premalo i neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve dobro što ste napravili i još ćete pokušati i ako dobri Bog da se vidimo i na nebo. Hvala. Pa ja sam, sam sad svoj život posvetio upravo tome, tom cilju, biti ljudima na usluzi, biti dušo brižni, onaj koji se za duše brine. Ja vjerujem da će biti meni zahvalne one, da će za mene moliti. E, točno tako. Hvala lijepa. Hvala. Gledatelji, hvala za pozornost. Poslovili pa se budemo sa Međugorja, sa Hvalim Isus i Marija. Uvijek Isus i Marija. Došli smo ti, majko draga, sa svi strani.